ali trudit ćemo se uljepšati vam svako poslijepodne ovog radnog tjedna. Zato smo u naš studio već danas, odmah prvog radnog dana u tjednu, pozvali dragog gosta, doktor znanosti Tomislav Dubravac, predstojnik Zavoda za uzgajanje šuma Hrvatskog šumarskog instituta. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kad kažemo Hrvatski šumarski institut, a znamo da Hrvatska, da je jedna od hrvatskih blagodati i šuma, možemo li zaista biti ponosni na svoje šume? Apsolutno. Mi možemo biti ponosni, mi trebamo biti ponosni i mi jesmo ponosni na naše šume. Naše šume su prirodne, sačuvane, zdrave u odnosu na šume, pogotovo zapadne Europe. I naše šume su uz tla i vode naš prirodni resurs koji svakako moramo i štititi, i zaštititi i očuvati. I na tome mi šumari, vjerujem i drugi, rade. Kako vi to lijepo za sebe kažete, mi šumari. Šume su vaša ljubav od davnina, od djetinjstva, od najranijih nogu? Pa jesu, mogao bih reći da jesu. Ja sam i srednju šumarsku školu završio. Zato vas to i pitam, s obzirom da znam da ste osnovno obrazovanje završili u Bosni i Hercegovini, potom u Vukovarsko-srijemskoj županiji, je li tako? Pa ste nam onda došli u Zagreb, ali šume su cijelo to vrijeme poveznica i šume vas zapravo vode. Je. Još smo preskočili nakon Vukovarsko-srijemske županije i moga školovanja prva 2 raza u Vukovaru, trećega u Vinkovcima, došao sam i u Karlovačku županiju. I Karlovac, tako je, da. 4. razred sam završio u Karlovcu i onda na fakultetu u Zagrebu. I cijelo vrijeme... Šuma je potka zapravo svih ovih putešestvija. Neću vas pitati nužno zbog čega ste toliko putovali. Dobro, okolnosti, da. Okolnosti, da. Ali ljubav prema šumama, vi još uvijek niste gotovi. Vi stalno zapravo se usavršavate i stalno tražite nove načine kako saznati i naučiti još više. I ovaj dio koji potom prenosite na mlađe naraštaje u edukativnom smislu zapravo i vas upotpunjuje. Tako je, pa evo, kod nas znanstvenika to je tako, dakle nema odmora. Stalno se moramo usavršavati, pisati članke, napredovati, pratiti literaturu. Ja, kad kažemo i šumarstvo i znanost, gdje ja djelujem u sustavu znanosti, uvijek se sjetim jedne definicije znanosti koje je Friedman 1960. godine rekao. To je dugačka, onako rekli bi njemačka kubasica, pa definira znanost. Znanost je oblik ljudskog djelovanja pomoću koje čovječanstvo stječe sve veće i točnije znanje, pa u tom stjecanju znanja prilagođava sebe, prilagođava se okolini i tako ta kobasica završava. I to su dvije temeljne riječi u toj definiciji. Jasno svima nam pada naprijed prvo znanje, što je istina. Međutim, znanje je točno, djelomično točno, uvijek podložno nekakvoj reviziji. Međutim, temeljna riječ u toj definiciji, ako ste me pratili, je stječe. Sposobnost znanosti da stječe znanje je neograničena. Sad ste mi objasnili sve ovo što sam ja pokušala pitati i uobličila zapravo u jednu konstataciju više nego pitanje, ali upotpunili ste sve. Dakle, jasno je da nećete ni stati, niti imate u planu stati, nego ćete i nadalje postupati upravo ovako kako ste do sad. Pa tako je, kao što rekao, tako je. Stati se ne može. Nekada se malo eventualno, ako se uspije, uspori, ali stati se očito ne može, ali nije to nama, i meni osobno i nama znanstvenicima, to je tako, to već uđe onako u pore, u krvi, to nam je pod normalno. Ne može, normalno. Hrvatski šumarski institut je obilježio jednu značajnu obljetnicu, zapravo povod zašto smo vas danas ugostili u našoj emisiji jest ova prekrasna monografija. Predstavili ste koncept protekle godine, recimo to tako. I što obuhvaća ova monografija? Znam da ne možemo ukratko, ali pokušat ćemo u bit. Da, predstavili smo je 10. prosinca prošle godine, a povod za ovu našu monografiju Hrvatskog šumarskog instituta je bila 70. obljetnica znanstveno-istraživačkog rada instituta. Dakle, institut je utemeljen, početci instituta sežu iz 1945. godine, pa je to bilo ovako. Naravno, 70 obljetnica nije malo. Kad mi kažemo 70 obljetnica, mi se sjetimo nešto u vezi našeg jednog šumarskog termina, ophodnja hrasta lužnjaka. Dakle, to je pola života hrasta lužnjaka. Pa tako sam to nekako i u predgovoru napisao da je to tek prva polovica našeg instituta kao ophodnje hrasta lužnjaka.
a vjerujemo da će to biti i dulje. Sigurna sam da hoće. Možete li nam ukratko predstaviti rad Hrvatskog šumarskog instituta? Znam da to ljudima onako malo enigmatično, recimo, ne znaju ljudi što sve obuhvaća. Kakav znanstveni rad, a kakav opet terenski? Pa ja ću se vratiti na monografiju u kojoj u principu pokušali smo dati jedan pregled znanstveno-istraživačkog rada našeg Hrvatskog šumarskog instituta. To je povijesnoj vertikali u rasponu od 7 desetljeća. Znate kako obljetnice uvijek počinju sa onom nekakvom pogledom u retrovizor, pa kažemo odradili smo, osmislili smo, obavili smo. Međutim, mi nismo samo se držali povijesnog dijela, ali držimo da je povijest bitna po onoj latinskoj post scriptum manije, mislim da se to tako kaže na latinski, što je zapisano ostaje. I znamo i da je povijest učiteljica života, istina Bog, mi smo ponekad loši učenici. Loši đaci, ali dobro. Da. Pokušali smo dakle predstaviti tu povijest našu 70 godina, međutim ukazali smo i na sadašnje aktualne zbivanja, aktualnosti koje radimo u Hrvatskom šumarskom institutu, ali usmjerili smo u monografiji i na ono što nas očekuje u izazovima budućnosti koji su pred nama. Kako predstaviti Šumarski institut? Sami ste rekli da će to biti teško ukratko predstaviti. Pa evo, pokušat ćemo samo našim gledateljima to pojasniti što jednostavnije. Da. Hrvatski šumarski institut je jedini Hrvatski šumarski institut jedini u Hrvatskoj. Prilikom utemeljenja toga instituta prošlo je raznih tih faza, raznih povijesno-društvenih uređenja, raznih sustava financiranja u znanosti. Puno je toga prošlo, mi smo se držali, mislim da smo i uspjeli održati taj trend, prilagodili se okolnostima koje su nas dočekale, a mislim da smo uspjeli i zadržati svoj status i svoje, recimo to tako, ja i na ovoj široj regiji. Institut je javna ustanova u sustavu Republike Hrvatske od 1993. godine. Mijenjao je tijekom svoga vremena i mijenjao svoje nazive i ustrojstva, pa je tako institut utemeljen, rekao sam, 1945. pa 50. tad se zvao Institut za šumarska i lovna istraživanja, pa 1959. je utemeljen u Rijeci Zavod za kontrolu šumskog sjemena, pa 60. godine Institut za četinjače u Jastrebarskom, 64. se to ujedinjuje u tadašnji Jugoslavenski institut za četinjače. Slušam kako nam to objašnjavate po godinama, kad je što nastajalo, zapravo dotičemo i djelokrug onoga svega što Hrvatski šumarski institut radi. Tako je, da. I onda samo da dođemo do toga da je 1. siječnja 1974. Naziv Šumarskog instituta bio, dakle, Šumarski institut Jastrebarsko. I tako je to jedan duži period trajalo, a od 2009. od svibnja je naziv Hrvatski šumarski institut i pod tim nazivom djelujemo i danas. Čime se sve bavimo? Teško je to velim sažeti onako, ovako jedan govor kratko. Naš temeljni smisao djelovanja su znanstvena istraživanja, stručna istraživanja. Radimo puno sada u ovoj novoj fazi sa istraživanjem koje se odnose na ove nove evropske projekte koje možemo dobiti i na tome puno radimo. Nismo mogli reći tako ni loši. Nedavna evaluacija nedavno je pokazala svih javnih instituta kojih u Hrvatskoj ima 25, da su mi na jednom dobrom, mislim, 4. mjestu. Sjajno. Čestitam na tome. Hvala vam lijepa. Znanstveno istraživački rad, publikacije, bilateralni projekti, razne suradnje sa drugima. Moramo reći da Hrvatski šumarski institut se bavi izdavačkom djelatnošću. Još tamo 1954. je, nakon svih tih istraživanja koja su krenula, onda se zaključilo da bi takav jedan časopis dobro došao na svoj šumarskoj operativi. Pa je dakle 1954. utemeljen taj znanstveni časopis, znanstveno-stručni časopis koji se zvao Obavijesti. I on je tako funkcionirao sa neki 112 brojeva do 1963. godine i 1964. godine smo počeli objavljivati, odnosno izdavati znanstveno-stručni časopis Radovi Hrvatskog šumarskog instituta koji dakle u kontinuitetu od 1964. godine djeluje do danas. Vi ste i glavni urednik tog časopisa. Bio sam jedno vrijeme, to je bio period 2000. do 2006. tehnički pa glavni urednik. I tako,
dolazi malo mlađe generacije, pa se to malo Pa mijenja. prepuštate dio posla da vas oslobodi, da se posvetite znanstvenom radu, jer je to ipak ono temeljno zbog čega ste tu. I još da ne preskočim jedan naš časopis. 2010. godine je počeo izlaziti znanstveno-stručni časopis regionalnog karaktera, zove se SIFOR, dakle za ove zemlje jugoistočne Europe, u kome mi objavljujemo na engleskom jeziku i urednik toga časopisa i nositelj toga časopisa SIFOR-a je naša aktualna ravnateljica dr. Dijana Uretić. U svakom slučaju puno posla. Ima li interesa mladih kolega znanstvenika na ovom području? Ima interesa. Kad ste to rekli, moramo se pohvaliti da smo mi sa trenutačnim brojem 40 vježbenika, kako se to sad zove, dakle na stručnom osposobljavanju upravo u institutu. Mislim da je 14-15 aktualno sada, a do sada je prošlo 40. Nažalost, znate da nakon godine dana oni moraju otići. Nama je jako žao. Ima tu jako kvalitetnih ljudi i u posljednje vrijeme ne ide to baš zapošljavanje i ne samo u Hrvatskom šumarskom institutu, nego i u sustavu znanosti. Međutim, imamo mlade, mi se možemo pohvaliti da i mi jesmo stari institut 70 godina, ali sa mladom ekipom. Na tome puno radimo, puno se usavršavamo. Imamo 26 recimo doktora znanosti. Ne bi se smio pohvaliti, ja sam od onih gore. Ja sam vidio gornja granica. Gornja granica, jedan od gornjih. Dakle, imamo puno mladih. Onda je to sjajna mlada ekipa. Ako ste vi među najstarijima, onda mogu samo misliti. Hvala. Da. Tražeći danas i malo čeprkajući, našla sam i nekakve fotografije. Ono što je u fokusu vašeg interesa jest hrast lužnjak. Na tome ste i doktorirali, je li tako? To je nešto što vas impresionira iz više razloga, stručno i znanstveno. Mi se možemo pohvaliti velikim šumama, velikim površinama pod hrastom lužnjakom. Većina njih je u Spačvanskom bazenu, je li tako? Tako je. Pa, Spačvanski bazen... Evo ga, je li ova prethodna fotografija, nismo na vrijeme se okrenuli, je li to hrast lužnjak? Tako, ovo je odlično, onda smo našli pravi. Dobar je, da. Da, Spačvanski bazen je najcjelovitiji šumski kompleks. Ne samo u Hrvatskoj, u Europi. Dakle, jedan suvisli kompleks. Kad kažemo suvisli, dakle, to je jedna suvisla površina od 40.000 hektara. I recimo petina svih šuma hrasta lužnjaka je u Spačvanskom bazenu. Dakle, 210.000 hektara šuma hrasta lužnjaka se nalazi u Hrvatskoj. Dakle, petina je, i to onih, neće se kolege iz drugih krajeva naljutiti, najvrijednijega i najpoznatijega je u Spačvanskom bazenu. Moramo, kad kažem Spačvanski bazen, nekad je to obuhvaćao i onaj drugi dio od tih 40.000 hektara štatstvo bivše države i takvih je 18.000 hektara preko Srbije, odnosno Vojvodini, to je konkretno šumarija Morović. Sad kad zamislite taj kompleks od tih 60.000 hektara, to je jedan veliki kompleks na kojem na drugi pozavide. A kad ste rekli mene i hrast lužnjak, evo to je tako, ja sam... To je ljubav. Pa to je ljubav i nekako se svugdje to nekako se ja vratim oko hrasta lužnjaka. I imamo danas dobro očuvane šume hrasta lužnjaka i kao i sve naše šume. Ja sam htjela baš dometnuti, s obzirom da radite jako puno na tome i da je tu trust znanstvenih mozgova uključen zapravo u cijelu tu priču o zaštiti i obnovi šuma hrasta lužnjaka. Kako Europska unija, spomenuli ste ranije da ima i različitih projekata na koje aplicirate, kako Europska unija gleda na naše šume hrasta lužnjaka? S ljubomorom. Ovo je lijep odgovor. Da, jel dosta? Dakle, Europska unija i šumari u Europi gledaju na naše šume općenito sa dozom ljubomore. I tako na naše hrastove šume. To zahvaljujemo jednoj dugogodišnjoj tradiciji koju Hrvatske šume i hrvatski šumari rade na jednom potrajnom gospodarenju. Ta riječ potrajnost možda u javnosti je recimo nepoznata riječ, a to vam je ono jednako održivi razvoj. Dakle, to je prvi puta 1992. u Rio de Janeiru na konferenciji o biološkoj raznolikosti norveška ministrica vanjskih poslova upotrijebila taj termin sustainable management, dakle održivi razvoj.
A mi to, šumari, taj termin po trajnosti, što je jednako, dakle, održivi razvoj, upotrebljavamo dakle, i 250 godina od početka naše organizirane šumarske struke. Mogu odmah pripomenuti da je prošle godine obilježen veliki jubilej hrvatskog šumarstva, dakle 250 obljetnica organiziranog znanstvenog istraživačkog rada u šumarstvu. Dakle, nije samo ovih 70 godina, nije samo nego 70, imamo, da, nije. To smo obilježili tijekom cijele godine raznim manifestacijama, tijekom dakle cijele godine, a kad ste rekli Europska unija i svijet koji je prepoznao da su naše šume dobre, zdrave, očuvane, prirodne, mješovite, to je prepoznao. Dakle, ne znam, vjerojatno se ne zna ili se zaboravilo, iako to nije bilo davno. Dakle, 2011. godina je proglašena Međunarodnom godinom šuma u svijetu. Ali kako? Dakle, 2005. godine na prijedlog hrvatskih šumara, Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, točno znam 20. prosinca, je prijedlog upućen da se jedna od narednih godina proglasi... Znači, od nas je, odnosno točnije od vas, potekla ova ideja. I onda je došlo na red i 2011. je bila proglašena Međunarodnom godinom šuma u svijetu, a na prijedlog hrvatskog šumara. Dakle, to je jedno veliko priznanje hrvatskim šumarima i hrvatskom šumarstvu. I polu. Da, spomenuli smo ove šume hrasta lužnjaka. Mi zapravo tu svoju šumsku raznolikost, naravno vi se time bavite pa imate jasan pregled što mi sve imamo i čime mi raspolažemo. Koliko mi je poznato, u Hrvatskoj postoje i prašume. Tako je. U Hrvatskoj postoje i prašume. Dakle, to su one šume koje su izuzete od gospodarenja. Mi to zovemo gospodarenja. Možda je prikladni termin u ovom slučaju kad govorimo o tim zaštićenim šumama, upravljanje tim zaštićenim šumama. Imamo, dakle, prašume koje spadaju u onu kategoriju zaštićenih šuma i one se po zakonu zaštite prirode, pa se tu malo poklapamo ili preklapamo, pa malo nekad možda nekakvih nesporazuma imamo mi šumari koji držimo da smo mi te šume i prašume i sačuvali, zaštitili, pa su zato i dobre, pa su zato i zaštićene kao prašume, kao nacionalni parkovi. Plitvička jezera, recimo, konkretno. 1949. Prvi naš nacionalni park koji je proglašen su Plitvička jezera. Evo, kad kažemo pošumljavanje, uglavnom se to pošumljavaju naš Mediteran. Dakle, sam termin pošumljavanja se odnosi na one površine koje su izgubila svojstva šumskog tla. Dakle, uslijed, recimo, požara može biti uslijed požara, nakon požara, nažalost, dođe do erozije. Dakle, i mi te šume, dakle, tada u tom smislu, kažemo, pošumljavamo. A šume pošumljavaju se uglavnom kulturama, a kulture su, dakle, umjetno podignute šume ili intenzivne šumske kulture, šumske plantaže i ta pošumljavanja konkretna, kad radimo pošumljavanje, uvijek radimo sa, mi to zovemo, pionirskim vrstama drveća. Dakle, to su one prve vrste koje idu da se nam sačuvaju tlo, da nam erozija ne unese. Dakle, više je zapravo zadataka šume nego što mi mislimo ovako na oko. Apsolutno. Zadataka šume bila bi prava avantura da se ja sad vama upustim koje su sve funkcije šuma. Zato ćemo vas jedanput pozvati samo da pričamo o funkcijama šuma. Da, mi to zovemo opće korisne funkcije šuma. Recimo, ima ih u 4 kategorije, 78 opće korisnih funkcija šume. Funkcija šume nije samo drvna masa, drvna tvar, pa ljudi misle samo šumari slijeku šumu. Najmanje je samo da nam naprave ugodan hlad kad idemo roštiljati na Sljeme, recimo. Da. A one plodovi, šume, divljač, gljive, sve to lijepo, dakle. I onda, dakle, šuma ima, recimo to tako, 3 funkcije, dakle, ovo proizvodnje drvne tvari, pa ove proizvode iz šume i ove opće korisne funkcije šuma, kažu, koje zbilja pobrojati sve to, dakle, zdravlje, kisik, klima, ugođaj, šetnja, krajolik, dakle, to vam je veliko jedno područje i to smo mi dobri. Zamislite, jel možete vi zamisliti grad Zagreb bez Medvednice našega? Nikako. Nikako, da. Ne bi hodalo, nije to. Da, mi zaista možemo biti ponosni i drago mi je da je ostatak Europe s ljubomorom usmjeri pogled na naše šume. Koliko ih mi čuvamo, mi građani, vi sigurna sam imate nekakve podatke o tome koliko zapravo štetimo svojim šumama sami mi? Pa, rekao sam, vremena se mijenjaju, klimatske promjene se događaju, jasno. U posljednje vrijeme čitam u medijima, ne znam, zapljusnu val eko društava, prijatelja prirode, ljubitelja prirode, zapljusnu, dakle, medije, svi znaju, međutim, moramo nekada se i usprotiviti i reći tome da njihova
sklonost prema prirodi je apsolutno poštivamo, ali možda ponekad skromno znanje svega toga možda malo Možda bi se trebalo ipak malo bolje uputiti sa strukom. Dakle, kad šumari prođu cestom, pa meni zovu, opet su tvoji posjekli šumu. Ja kažem, šuma se sječe s razlogom, je li tako? Mi nismo posjekli šumu, ja malo plastičnije to objašnjavam, mi smo šumu pomladili. Dakle, kad ste vi prošli pa mislite da dolje nema ništa, zastanite, ugasite auto, bicikli sa strane, dajte 2 koraka u šumu da vidite kakva je dolje fina mlada šuma. Dakle, mi smo staru šumu zamijenili sa mladom. Dakle, to je uobičajen kao proces. I čovjek, dakle, šuma je, mi to držimo živo biće, dakle, ona se, recimo, rodi, ona živi, ona raste, ona stari i dođe vrijeme kad umire. I sad mi taj ciklus, mi moramo zamijeniti staru šumu, mladom šumu. Samo slijediti prirodan ciklus, malo pomoći. Znamo da je teška materijalna situacija, da ljudi pribjegavaju raznim metodama ne bi li došli do drva za ogrjev. Uputa je svakako nemojte sami. Nemojte ni u vlastitoj šumi. Je, točno je tako. Hvala Bogu da imamo i propise, imamo i zakone. Valja nam se držati zakona, nema nam druge. Nekad bi mogli biti i bolji. U principu mi imamo u svemu, ja bih rekao načinno, mi dobri zakon. Samo možda ih treba provoditi. Možda ih treba provoditi, da. Dakle, ne možete, vi imate svoju šumu, vaše vlasništvo nije uopće sporno, a međutim, mi u Hrvatskoj imamo u zadnjih godina šumarsku savjetodavnu službu koja se brine, skrbi i dakle vi se morate obratiti šumarskoj savjetodavnoj službi, jedan obrazac popuniti i mi kao ja bi posjekao svoju šumu, ja bi morate tamo doznačiti, šumari, to im je zadaća. Evo, to je nešto recimo što možda većina ljudi ne zna, iako je vaša šuma, pomozite joj da je imate što dulje i da ostane mlađim naraštajima zapravo jednako takva. To je naš kredo, dakle taj potranost ostavimo šumu, mi smo je naslijedili od drugih. Pa ajmo je i ostaviti u zalog, da. U zalog, da. Kad smo pričali o hrastu lužnjaka, dakle, onako light motiv te skupštine je bilo 1846. godine, dakle još tada, kako, tako je bio u pozivu za skupštinu, kako gospodariti sa hrastovim šumama da bi se dobro pomladili. Dakle, to je bio čak onda light motiv za skupštinu, jedna od točaka. Dakle, 1846. ove godine obilježavamo 170. obljetnicu. Prije nas u Europi je samo 1939. u Baden-Württembergu osnovno slično društvo. Da, i 1943. u Njemačkoj. Mi su dakle treće najstarije šumarsko društvo koje funkcionira, to je dakle naše temeljno društvo, ja mislim preko 3000 članova. Sad ste nam otkrili zapravo zašto imamo tako sjajne šume, jer se 250 godina njima bavimo. Da. To je razlog. Ja vam želim puno uspjeha jer smo stigli do kraja. Još brzo obljetnice. Ove godine obilježavamo 140. godinu izlaženja kontinuiranog šumarskog lista, dakle u kome mi pišemo to je jedan od najstarijih ekoloških šumarskih časopisa u svijetu, dakle 140 godina, 1877. on je počeo izlaziti. 20 godina akademije, šumarske akademije, 10 godina Hrvatske komore inženjera šumarstva i tehnologije. Dakle, sve je to ove godine... Kakva 2016. za Hrvatski šumarski institut i za hrvatske znanstvenike i šumare. Hvala vam najljepša, gospodine Dubravac, na vašem gostovanju, na ovoj prekrasnoj priči o blagu hrvatskih šuma. Nadam se da ćemo još koju ovu obljetnicu popratiti u ovoj emisiji. Hvala vam što ste me pozvali i rado ću opet doći. Hvala vam.